Prije nego što vam pokažem nevjerovatan recept sa prirodnim sastojcima, otkriću vam neočekivano rješenje. Obična folija koju svi imamo kod kuće može postati vaš najbolji saveznik u borbi protiv miševa i štakora. Folija je izuzetno neprivlačna za miševe i štakore zbog njenog sjaja i zvuka koji proizvodi kada je dodirnu. Kada hodaju po foliji, oni doživljavaju dezorijentaciju jer im površina nije stabilna, a šuštanje ih dodatno plaši i tjera da izbjegnu prostor gdje je postavljena. Na foliju postavite iskorištene vrećice čaja od mente ili čaja od lavande jer njihovi mirisi djeluju odbojno na ove štetočine. Ovi prirodni aromati izazivaju nelagodnost i dezorijentaciju kod miševa, čineći prostor neprijateljskim za njih. Nakapajte nekoliko kapi eteričnog ulja mente, eukaliptusa ili lavande na vrećice. Intenzivan miris ulja nadražuje njihove osjetljive mirisne receptore, zbunjuje ih i tjera da se udalje iz tog područja. Kombinacija folije, čajnih vrećica i eteričnih ulja idealna je za postavljanje ispod ormara, u tavane, šupe i druga skrivena mjesta gdje miševi traže zaklon. Iako su mišolovke tradicionalna metoda, mnogi ih izbjegavaju jer su grube i nemilosrdne. Srećom, prirodne metode mogu biti jednako efikasne, a ujedno i humanije. Pokazat ću vam i drugi način, specijalnu smjesu koja odvraća miševe. Prepržite susam. Prepržen susam privlači miševe svojim bogatim mirisom. Međutim, ovdje ima dvostruku ulogu. Mami ih u zamku dok istovremeno služi kao maska za ostale sastojke. Dodajemo 1 kašiku brašna. Pomaže u formiranju smjese i također mami miševe jer je lako svarljivo i primamljivog ukusa za njih. Dodajemo 1 kašiku cementa. Kada ga miševi unesu, cement se kombinuje s tečnošću u njihovom organizmu i stvrdnjava se, izazivajući začepljenje koje ih na kraju eliminiše. Uzmite 1 svijeću i sitno je narendajte. Parafin iz svijeće ima specifičan miris i teksturu koja je za miševe neprijatna i zbunjujuća. Kada ga unesu, njihov organizam teško vari ovu supstancu, što izaziva osjećaj nelagodnosti i smanjuje njihov apetit. Parafin ometa njihov probavni sistem, čineći ga efikasnim dodatkom u mješavinama namijenjenim odvraćanju ovih štetočina. Napišite nam u komentaru kako se vi rješavate ovih štetočina. Pomiješajte sve ove sastojke da se sjedine i jednostavno ih postavite na listove toalet papira. Rasporedite ih na mjestima gdje ste primijetili da se kreću miševi i štakori ili gdje ste primijetili mišji izmet. U otvore, ladice, ormare, tavane, šupe i na druga mjesta gdje primjećujete štetu. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome.